Pročitat ću dva kratka odjeljka, pa možete otvoriti svoje Biblije, Nove Zavjete. U Mateo Evanđelje, 28. poglavlje, čitam od 1. do 8. stiha, a zatim nešto iz Lukinog Evanđelja. Današnja tema, prigodna, nosi naslov Nenadmašan događaj. Znači, 28. poglavlje od 1. do 8. stiha čitam. Po suboti usvanuće prvog dana sedmice dođoše Marija iz Magdale i druga Marija da pregledaju grob. Najedanput se zemlja silno potrese. Anđeo Gospodnji siđe s neba, pristupi te odmaknu kamen i sjede na nje. Lice mu je sjelo kao munja, a odjelo mu bijaše bijelo kao snijeg. Od straha pred njim zadrhtaše stražari i postadoše kao mrtvi. A anđeo reče ženama, ne bojte se, znam da tražite razapetog Isusa. On nije ovdje. Uskrsnuo je kako je rekao, dođite i vidite mjesto gdje je bio položen. Zatim krenite žurno i recite učenicima njegovim, uskrsnuo je od mrtvih i eto, pred vama ide u Galileju, ondje ćete ga vidjeti. Eto, to vam rekoh. One sa strahom i ujedno s velikom radošću s mjesta ostaviše grob te otrčaše da to jave njegovim učenicima. I čitam iz Lukinog Evanđelja 24. poglavlje od 28. stiha do 43. Kad se približiše selu kamo su išli, on se pričini kao da ide dalje. Oni ga uzeše ustavljati i moliti, ostani s nama jer je večer, dan je već na izmaku, i uđe da ostane s njima. Dok je sjedio s njima za stolom, uze kruh, zahvali, razlomi ga pa im ga dade. Njima se otvoriše oči i prepoznadoše ga. Ali njega nestade ispred njihovih očiju. Oni jedan drugome rekoše, zar nije srce gorjelo u nama dok nam je putem govorio i tumačio pisma? U isti se čas digoše i vratiše u Jeruzalem gdje nađoše 11 s njihovim drugovima koji im rekoše, zaista je Gospodin uskrsnuo, ukazao se Šimunu. Na to oni pripovjediše što se dogodilo na putu i kako su ga prepoznali u lomljenju kruha. Dok su oni još o tom govorili, sam Isus stade među njih te reče, mir vama. Oni, zbunjeni i puni straha, pomisliše da gledaju duha, a on im reče, zašto ste zbunjeni? Čemu se takve sumnje rađaju u vašim srcima? Pogledajte moje ruke i moje noge. Ja sam, ja, glavom, opipajte me i ustanovite. Duh nema mesa ni kostiju, kao što vidite da ih ja imam. Kada to reče, pokazam ruke i noge. Kako oni od radosti još nisu mogli vjerovati i kako su se samo čudili, upita ih, imate li ovdje nešto za jelo? Pružiše mu komad pečene ribe. On je uze i pojede pred njima. Amen. Što se dogodilo s raspoloženjem ovih žena? Što se dogodilo s raspoloženjem ovih učenika? Njihovo raspoloženje se promijenilo zbog jedne činjenice. Grob je prazan, Isus Krist je živ. Smrt ga nije mogla zadržati. Isus je uskrsnuo. Ova činjenica trebala je potpuno promijeniti njihov život. Trebala je potpuno promijeniti njihovo raspoloženje. Pri svom djelovanju prije raspeća Isus je djelovao u pogledu stvari koje će prije ili kasnije ipak proći. Pa ćemo samo nekoliko događaja letimično proći. U Kani Galilejskoj Isus je pretvorio vodu u vino. I time je rekao, brak će se potrošiti prije ili kasnije ako se on ne uključi u priču. Brak će se razvoditi prije ili kasnije ako se on ne nastani u tom braku. Ajmo dalje. Onaj teško bolesni stotnikov sluga, Isus ga je izliječio, rekli bismo ovako, iz daljine, iako je on sve prisutan i bio jako blizu. Hoće kazati, on pomaže i može pomoći i kad ga ne vidiš. Možemo dalje. Ona žena koja je krvarila 12 godina, Isus ju je dotaknuo i krvarenje je prestalo.
Isus donosi zdravlje. Pa onaj jerihonski slijepac od rođenja, Isus mu donosi vid. Isus čini da čovjek iz fizičke tame dođe do fizičkog svjetla. U tom primjeru, je li tako? A onda onome hromome koji je bio takav 38 godina nalaže da ustane i ovaj se diže. Iz fizičke oduzetosti on sada staje i ima normalan hod. Onih 10 gubavaca Isus dodiruje i liječi iz fizičke zaraženosti u fizičku čistoću. Pa kad je nahranio onih 5000 ljudi, dogodilo se to. Iz fizičke gladi u fizičku sitost. Sve je to pratilo i duševno raspoloženje nazočnih ili samih glavnih aktera, a to je bila radost zbog Isusovog djelovanja u tom pogledu. Ovome treba pridodati ovom prilikom i tri događaja. Kada je Isus uskrsnuo mladića iz Naina, kada je Isus uskrisio Jairovu kćer i kad je Isus uskrisio Lazara. Iz fizičke smrti u fizički život. Jel' tako? Ali valja ovdje naglasiti. I onaj bračni par iz Kane Galilejske je umro. I stotnikov sluga je naposljetku umro. I ona žena koja je krvarila 12 godina i jerihonski slijepac koji je progledao je umro. I onaj hromi koji je prohodao i koji je tako hodao možda još 3, 5, 10 ili 30 godina je naposljetku umro. I oni iscijeljeni gubavci su naposljetku umrli. Netko prije, netko kasnije. I mladić iz Naina kojeg je Isus uskrsnuo je umro opet. I Jairova kćer i Lazar, Isus je znao da će svi oni naposljetku umrijeti. Isus je znao da će umrijeti i oni koji nikada nisu bolovali od bilo čega navedenog. Netko će reći, pa to je normalno. Ne, to nije normalno. Ne, to nije normalno. Nije normalno da netko umre. Jeste to znali? Normalno je da netko živi. To je normalno. Bog je stvorio čovjeka da živi, a ne da umre. Smrt je došla nakon pada u grijeh. Fizička smrt i duhovna smrt. Došla je fizička smrt i došla je duhovna smrt. To je problem koji se pojavio i koji je zarazio cijeli ljudski rod. A plaća ili plod grijeha je smrtnost. Problem može biti riješen jedino ako netko tko nije zaražen pomogne. A najbolji način je taj da netko na sebe uzme svu tu zarazu, svu tu bolest i riješi problem smrti. I upravo to. Isus dopušta biti uhvaćen. Isus dopušta mučenje. Isus dopušta raspeće. On, njemu nije život uzet. On je dao život. To je razlika. On je onaj koji kontrolira stvari. On želi na sebe uzeti svu zarazu, sav grijeh koji ubija čovjeka najprije duhovno, a onda i fizički. Najprije duhovno, a onda i fizički. Dakle, poslije fantastičnih djela koje je učinio, poslije fantastičnih riječi i mudrosti kojima je opio na neki način one koji su ga slušali svojom mudrošću. Činilo se da je sve izgubljeno. Bio je uhvaćen, na brzinu osuđen, na brzinu razapet, mrtav, šok, nevjerica, razočaranje, strah, snuždenost, praznina za one koji su ga slijedili, koji su ga voljeli. Ali Isus je smjerao na nešto bolje. Na nešto što nadmašuje sva
prethodno učinjena čudesa. Nitko nije mogao to znati osim njega. On je prvi u tome. To je njegova ideja. Sva ta prethodna djela bila su priprema za glavni zgoditak, za bingo, rekli bismo. Sve te prethodne fantastične stvari bile su uvertira i polako su upućivale na krucijalni događaj u ovoj našoj ljudskoj povijesti, na pobjedu nad smrću. Amin. A što se čovjek trudi, da tako kažem, kad stane ovako razuman čovjek i razmišlja? A što se čovjek trudi nego da okusi malo sreće, malo ljubavi, malo mira, malo topline, malo života? Ili s druge strane, a što se čovjek trudi nego da riješi pitanje straha, da riješi pitanje nesigurnosti, nepravde, gorčine, mržnje, prolaznosti, da riješi pitanje smrti? I ne uspijeva baš. Jer ide putem najčešće koje mu ne donosi rješenje. Bog se potrudio daleko više. Isus nije ostao u grobu. Smrt ga nije mogla zadržati. Znate zašto? Jer je život jači od smrti. Život je jači od smrti. Koji život? Duhovni život. Zašto? Jer mi smo najprije duhovna bića. I svi do jednoga znamo da je važnije kako se osjećamo, kako iznutra izgledamo. Isus zna da je čovjek u početku najprije duhovno umro. Kad su Adam i Eva odbili poslušati, oni su najprije duhovno umrli, a onda kasnije i fizički. Tako treba najprije duhovno oživjeti, na novo se roditi uz Božju pomoć. A jednog dana će to biti i fizički. O tome Biblija dosta govori. Bog nije stvorio čovjeka da se raspadne nakon 30, 50 ili 90 godina. Stvorio ga je u početku neraspadljivim, ali je grijeh postao koban za tog čovjeka. Grijeh je taj žalac koji je nosio smrtonosni otrov, koji je pokvario stvar. I zato križ kao protuotrov, kao mjesto na kojemu je uzet taj žalac, uzet taj grijeh na onoga koji je jedini mogao to ponijeti. Zato uskrsnuće i konačna pobjeda nad smrću. To je vijest koja je daleko važnija za one supružnike u Kani Galilejskoj nego da imaju podrum najboljeg vina i da se nikad ne prazni i da dožive dijamantni pir bez ijedne bolesti sa 35 unuka i 24 praunuka. Ova vijest je daleko iznad te vijesti. To je vijest koja je važnija, daleko važnija za onog slijepca koji je možda do kraja života gledao bez dioptrije. Ova vijest je bila daleko važnija da ju vidi, da progleda duhovno, nemjerljivo veća od njegovog fizičkog vida. O čemu danas ljudi razmišljaju, koje stvari pokušavaju riješiti, daleko najviše stvari koje će ionako proći. Je li istina? Koje će ionako proći. Bore se da ostvare nešto što bi trajalo još možda godinu, dvije, tri dana. Ako? S tim da u međuvremenu, dok se riješi eventualno ta jedna stvar koja ih mori, dođe treća, pa dođe četvrta i uvijek nešto. I tako čovjek klik, ode ča. Je li to istina? To je istina. Ova vijest je bila daleko važnija od toga hoće li netko bez ikakve bolesti i bez ikakvih financijskih problema doživjeti stotu. To je vijest
koja je daleko važnija od toga hoće li neko doživjeti 33 ili 83 godine. Prije nekoliko dana umrla jedna gospođa koju sam poznavao. Imali smo nekoliko razgovora, uglavnom na telefon, ali dubokih razgovora. Bila je u bolnici, bolovala od teške i rijetke bolesti, bila je u izolaciji. I kad sam je čuo posljednji put, nazvala je iz te izolacije i tada sam rekao, Milena, sve je ovo tako kratko, sve je ovo tako prolazno, a Isus je došao da riješi taj problem, da riješi vaš problem. Vi se još, bio sam po prvi put tako direktan i otvoren, vi se još niste pomirili s njime. Ona u izolaciji, u teškoj, izgubljenoj situaciji, sam rekao, vi se još niste pomirili s njim. Možda je ovo vrijeme u izolaciji najbolje vrijeme da učinete to, da mu se predate, da mu kažete svoj grijeh, svoju odvojenost. Ona kaže, je u pravu si, znam to. I ja ne znam da li ona to učinila, ali dovoljan je jedan trenutak, kao što je bio dovoljan trenutak, onaj klik kad su ga ovi učenici prepoznali, jedan trenutak kad se oči otvaraju i vidiš njega i sve što možeš je da mu se pokloniš i sve što možeš je da iz svoga srca onda kreneš dalje kako te on vodi sa svom radošću i svom forcom, što bismo ovdje rekli. Pavao kaže u 1. Korinčanima 15. poglavlje 44. stih, jedan stih koji mi je zazvonio, a čitao sam taj odjeljak više toliko puta, ali sam zastao pored tog stiha. Kaže, ako postoji zemaljsko tijelo, postoji i duhovno. Znači, u Bibliji postoji taj stih. Ako postoji zemaljsko tijelo, ovo fizičko, postoji duhovno tijelo. To jest, ako postoje fizičke oči, postoje i duhovne oči. Fizičke oči mogu dobro vidjeti, ali duhovne oči mogu biti slijepe. Tako. Isus dolazi, jeli, da kroz ovaj primjer ozdravljenja slijepoga, da zapravo kaže, treba ti ozdraviti duhovno oko, duhovni vid. Sve što je činio do raspeća, do uskrsnuća, bila je priprema, bila je uvertira, sve je upućivalo. I one, i oni 5000 nahranjenih, jeli, govorilo je ne o fizičkoj sitosti, govorilo je o duhovnoj sitosti. Pogledajte, sve stvari su upućivale na duhovno tijelo. Davao je za fizičko, ali upućivale najprije da se osigura duhovni vid, duhovni hod, duhovno zdravlje. Ova dva učenika na putu za Emaus su u jednom trenutku prepoznali da je to on, da je živ. Nekoliko sati su prethodno hodali s njime, pričali, a nisu ga vidjeli. Vidjeli su ga očima, ali ga nisu prepoznali duhovnim očima. I u jednom trenutku dok je lomio kruh, to je taj klik koji se dogodio meni, koji se dogodio mnogima od vas. I sve se promijenilo u njihovom životu. Više nije bilo važno što su bili umorni, više nije bilo važno što je bila tama, nego su krenuli odmah prema Jeruzalemu da podijele tu vijest. Čovjek ne može šutjeti ono najbolje što mu se dogodilo. To ne može šutjeti. Znate zašto? Zato jer nije to njegova samo stvar. I tako se promijenilo sve u životu onih kojima su otvorile oči. Oni koji traže, nalaze. Oni koji ne žele Boga u svoj život, oči im ostaju zastrte. To je njihov izbor. Ostaju u tami, ostaju duhovno izgubljeni, a to Bog ne želi. I trudi se kroz cijeli život doprijeti nekako da čovjek progleda. Čovjek je duhovno izgubljen, makar bio fizički zdrav do smrti. Makar mu dobro išlo u životu, ono što se kaže. Oni su stanovnici tame.
ali ne moraju tako do kraja ostati. Pogledajte što piše u 1. Korinčanima, 15. poglavlje, od 54. stiha do 57. A kad se ovo raspadljivo tijelo obuče neraspadljivošću i ovo smrtno tijelo besmrtnošću, tada će se ispuniti pisana riječ: pobjeda proguta smrt. Gdje je smrti tvoja pobjeda? Gdje je smrti tvoj žalac? Žalac je smrti grijeh, a snaga je grijeha u zakonu. Ali hvala Bogu koji nam dade pobjedu po našem gospodinu Isusu Kristu. Smrt je ta koja zatvara ljudima oči, to jest grijeh. Život je taj koji otvara ljudima oči, to jest Isus Krist, koji je put, istina i život. Život otvara oči. Uskrsnuće utječe na sve. Kad ga čovjek doživi, utječe na sve. Kad doživi Isusa Krista, na poimanje vremena, na prošlost, Bog rješava problem prošlosti koja te prati. Samo kratko. Bog rješava problem budućnosti i problem neizvjesnosti koja te prati. Daje ti živu nadu. Umiren si u sadašnjosti. To ne znači da ništa ne činiš. To ne znači da te ništa nije briga. Naprotiv, briga te je. Ali briga te je oko najvažnijih stvari najprije. Činjenica uskrsnuća u nečijem životu mijenja njegov smisao. Mijenja poimanje zdravlja, poimanje toga smisla, poimanje prioriteta, poimanje želja, poimanje morala, poimanje nepravde koja se događa, poimanje nevolje koja zatekne tvoj život ili život tvoga bližnjega, poimanje braka, poimanje prijateljstva, poimanje oprosta. Sve mijenja. Ako je netko na koncu upoznao Krista, onda se promijenio mnogo i duboko. Ako nije, onda možda samo malo i površinski. Činjenica da je Isus Krist uskrsnuo i da je otvorio vrata fantastičnog blagoslova ne može polučiti mlak kršćanski život. Jednostavno to nije moguće. Nego žustar život koji nastoji oko Božje stvari, koji nastoji oko najboljeg za svoje bližnje. I ne može se umiriti u tom smislu dok njegov život traje. I to ne ovisi o godinama, to ne ovisi o njegovoj financijskoj situaciji, to ne ovisi o njegovoj fizičkoj bolesti, to ne ovisi o nevoljama, to ne ovisi o nepravdama, ne ovisi, jer duhovni život ne može nitko ukrast doli sam čovjek sebi, svojim propustima, svojim grijehom. Kada je Kristov život sjajio najviše? Dok su ga mučili, dok je bio na križu, sjajio je. Jer je bio život u njemu. Jer ga smrt, jer ga grijeh nije mogao uništiti. Činjenica uskrsnuća oduševila je prve učenike i bila je pogonsko gorivo za hrabar i odvažan život koji napada tamu. Pogonsko gorivo koje ide prema bližnjima sijući ljubav, sijući poziv da se obrate svi i posuda. To je poziv životom i to je poziv riječima kao odraz uskrslog kojeg je čovjek doživio duboko u svome srcu. Kao odraz toga da je čovjek progledao u nekom trenutku. Kako vrijeme prolazi, sve sam više uvjeren da Bog u apsolutno svačijem životu ne govori tek onako usput, nego govori tako snažno kroz razne znakove, riječi, događaje, unutarnja stanja, tako snažno govori o samome sebi. Tako snažno govori i to pokušava iznova, iznova. Ali znajmo, jednom će to prestati. Jednom više nećemo imati priliku kazati drugome.
što smo učinili, učinili smo. Prije neki dan sam kazao kako je onaj momak od samo 44 godine preminuo nakon 10 minuta nakon što ga je ubola pčela, izdahnuo je iako je bio pčelar, iako je bio stručnjak. Nitko ne zna ni dana, ni časa. Zato ako ima netko ovdje tko nije svoj život predao Isusu Kristu, neka to učini što prije i neće moći reći da nije znao, da nije čuo. Ako ima netko ovdje tko osjeća da je mlak i kršćanin, neka zna da ne mora to biti. Da ne mora to biti. Jer ta mlakost je uvijek ono pitanje s njome što će biti i na što će izaći. Neka potraži Gospodina u svojoj tajnoj klijeti, u svojoj molitvenoj klijeti, u svojoj sobi, u svojoj šetnji po Marjanu, u svojoj šetnji uz more, u svojoj šetnji kroz ovaj svijet. Dok je vrijeme. Jer postoji jedna od najvećih prevara koja se zove dvije riječi. Ima vremena. To je jedna od najvećih laži. Kad se utisne čovjeku to ima vremena, vi znate moć navike. Vi znate što je moć kad se utisne nešto, program, onda po tom programu čovjek hoda. I onda uvijek ima vremena i uvijek taj program radi svoje, ali u jednom trenutku bit će klik, bit će gotovo. I znate što? Ja sam se frapirao kad sam naišao na neka mjesta u Bibliji kada Bog kaže da postoji i situacija kad čovjek ode tako daleko da i kad on hoće ne može se obratiti. Jer je i to Božja stvar. Tražite me i naći ćete me. To je generalno istina. Ali Bog na nekim mjestima kaže da neki ljudi kad budu tražili neće naći. Jer Bog iščitava da će oni to napraviti ne iz prepoznavanja da je Isus Krist alfa i omega, živi Bog kojemu se klanjaju, nego kao onaj koji im treba pomoći u njihovoj nevolji. Ne, čovjek treba uskrslog Gospodina. Ne onoga koji ima par lijepih riječi za njih, ne onoga koji ima par lijepih iscjeljenja za njih, par lijepih poslovnih rješenja. Ne, dostojanstven čovjek kakvog je Bog stvorio ima potrebu za živim i uskrslim Kristom koji je pobjednik nad smrću. Nema veće vijesti, činjenice u povijesti ljudskog roda. Nema veće istine u tvome i mome životu. Nema veće istine nego je se trebao pokloniti i moliti Gospodina da nas upotrijebi po milosti svoj, da nas ispunjava svojim duhom, da budemo njegovo svjetlo, njegova pomoć, njegova ruka bližnjima koji ga još nisu prepoznali kao uskrslog. Amen.